Tema frekvencije i sateliti jeste primjer tim kako zadnjih godina zrak pun frekvencijално mirisa u zraku. Na Bliskom istoku isto smrdi na muslimane i extremizam. Od 2002. od kad su srušili podnevi, cijeli svijet počeo smrditi, znate, prvo sve počelo smrditi na muslimane, jer Ameriku je svjetska frekvencija za zračenje atmosfere i na tlu. A onda, osim toga, na Bliskom istoku kaže da se ne može disati koliko su Ameri sa tolikim frekvencijama za smrdili prostor, što je to smrdljeno neugodno, ali muslimani inače nema takav prirodni iris, nego imaju parfeme ili dezodorance, a Ameri vole svima smrditi muslimanima, tako da muslimani budu svima sumnjivi. A osim toga, te frekvencije radio valovi atmosfere, to američka sila i NATO koriste jako moćne radio satelite i radio televizija kako bi svijet uvjeravali neke mirise u zraku, ali u stvari smrdi radio frekvencija koji iz atmosfere. A osim toga, recimo, ljetne vrućine su se jako pojačale, to je nešto zbog radiosignala koji prolaze iz visokih atmosferi, one pojačavaju vrućine. Ali, recimo, na Balkanu je po ljeti do 35 stupnjeva, narod oko drugira, no 35 stupnjeva, koji hvati neki umor, neka depresija, toliko i šume, taj ljetni satelitni signal da se desjeći, se ponašaju ko drugirani. U Australiji je po ljeti do 45 stupnjeva, tamo uopće ne možeš živjeti od vrućine i satelitskih radio valova. A u Arabiji isto, u Arabiji ne znam kako ljudi uopće žive, tako je vruće, tamo se i kamen u prah pretvara od silne vrućine. A u Americi je sve puno neke frekvencije koje miriše na Ameriku, ima frekvencija koja se zove Amerika. Čim dođeš u Ameriku, nosiš američke emocije u zraku, ali ostiše puno mirisnih stabilaka u Slavoniji. U Slavoniji ima jako puno praznih kuća i ostiše mirisnih stabila i mikropasti. A osim toga ima i američke serije o kraju svijeta, kaže prvo pred kraj svijeta pojavit će se svugdje neki duhovi, ono bit će preznaci dolaska gospodina, doće dva, će biti praznik, će biti Bog, znači prvo će biti posvuda duhovi, demoni i slično, i on će se roditi kao arkanđel, a uglavnom će biti praznik, će biti Bog. A onda taj arkanđel i Bog, on će međusobnu bitku, u stvari Bog i vrag. A taj arkanđel bi trebao biti sin Lucifera, on bi trebao biti sin Lucifera, ali u američkoj verziji je Bog šupak, ono Bog je onaj glavni šupak koji nas je mislio sme ubiti, a druge mora pobjediti ako će spasiti svijeta. U vjetskim knjigama isto, Bog je svijetu odredio smak svijeta, znači onaj biblijski Bog, on je šupak, onaj tata Isusa Krista. A osim toga u američkoj seriji kažu kad počnu svuda duhovi obilazit, kad neko počne oživljavati mrtve, zadnjih godina se medicinom liječi svi svako, znači ima jako napredna medicina u svijetu. A Amerikancima desetljećima vježbali NLO medicinu i tajne znanstveno-vojne medicine. Pretpostavlja se da su Americi što rade medicinska čuda. Kažu kad mrtvi počnu izlaziti iz grobova, to je još jedan znak sudnjeg dana ili apokalipse. Ima puno ljudi na svijetu koji su trebali već biti u zatvoru i umrijeti u zatvoru, a nisu. I onda kažu da je to još jedan znak kad mrtvi počnu izlaziti iz grobova. Osim toga i svi ti ratovi na svijetu i poplave i nemiri, piše da će pred smak svijeta se međusobno svađati vjera protiv vjere i narod protiv naroda i vojska protiv vojske i brat protiv brata i muž protiv žene. Znači Ameri i NATO desetljećima vode ratove kako bi stvorili u vodu tu plimu smaka svijeta. I svugdje ratovi, mržnja, nemiri, vjere se ne vole i narodi se ne vole. I muškarci i žene se svađaju i brat i drugi brat se svađaju. Zato što Ameri i NATO su ono jedan od početaka kraja svijeta, njihovi savez i njihove tajne organizacije.
a satelliti ostalo služe da nas uvjera da cijeli svijet to cijeli demoni, a čudotvorna medicina asocirana i mrtvi su iz grobova. U američkoj seriji Šasmak smeta posjeka umjete gospodina zloga, sutra bi šatao Isus Hrista. Znači, možda naći koji su otaci, ono kod strah glavni, znači, ja ga ne poznam, ja možda neko Srbaci ili Američki. Znači, kad ubijete tog čuka, možda ćemo biti slobodni, ja možda se baš spasi neki visoki crnac. Ali ja sam biolac, a ne crnac, pa ne znam kako crnac može biti moj otac. I sad da je htjeli smo da mladi crnac koji je glumio porno industriji.